će polaznike dječjeg vrtića, darivati prigodnim, paketima koje sufinancira, podcrtavam, sufinancira Europska unija iz Fonda Europske pomoći za najpotrebitije. A u prilogu Nove TV, kad se pitalo ravnateljicu vrtića tko je donio poklone, ravnateljica tvrdi poklone je pripremio vrtić, a ne ministarstvo. Vrtić je primio svoje poklone koje je Sveti Nikola podijelio. E, pa sada vidimo ko govori istinu, ko ne govori istinu. I to je dakle onaj cilj koji moramo svi imati, a to je vjerodostojnost. Vjerodostojnost pred Europskom komisijom. Ja nisam bez vraga u svojoj replici ministrici, gdje sam očekivao da će ministrica umjesto jednog načelnog odgovora reći jasno ko je pogriješio. Jer Europska komisija itekako prati troškove svih projekata. Pa između ostaloga postoji pravilnik o prihvatljivosti troškova koji jasno specificira što se može utrošiti za koju priliku. Ovdje u slučaju paketića u jednom privatnom vrtiću očito nisu poštivanja pravila Europske komisije niti pravila Europske unije. Bez obzira da se to radi 1000, 2000, 5000 kuna, za Europsku komisiju je to isto kao da ste na neki način potrošili milion, 2 miliona, 10 miliona kuna. Europska komisija to gleda na isti način. I umjesto da je danas već nečije očitovanje bilo na stolu i da ministrica jasno rekla da pogriješili smo, nismo se snašli, to nije, dakle ti paketići nisu financirani iz sredstava Europskog fonda za najpotrebitije. Ministrica danas nam objašnjava da su to sredstva tehničke pomoći s kojim je onda ministarstvo kupilo paketić. Ali gospođo ministrice, to je isto pogreška, dakle to je nešto što Europska komisija ne dopušta. Ne možete tehničku pomoć koja je točno specificirana za što ona je usmjerena, ne možete ju trošiti za neke druge stvari, to je nenamjensko trošenje sredstava, imate pravilnik koji to točno kaže. I konačno bi hrvatska javnost trebala doznati istinu što se desilo da se u vrtiću u kojem jasno vjerojatno nema oni kojima treba pomoć iz ovog fonda, se ta pomoć distribuira. Pa makar to bilo popločano i dobrim namjerama, ali to nije dopušteno sa strane Europske komisije i ja očekujem da će Europska komisija i SAFU naš u Ministarstvu financija itekako pročešljati ovaj fond, a s druge strane vjerojatno će i Europska komisija imati svoj primjer. I mene i vame profesorima, nisam vidio. Hvala lijepa. Sad ću dati riječ ministrici Murganić, koja je tražila 5 minuta da može odgovoriti na sve replike. Izvolite. Evo, zahvaljujem poštovani potpredsjedniče. Jasno je kako ova rasprava ne ide u smislu dnevnog reda, ali se kroz dnevni red provlači pitanje afere paketića koja ne postoji. Dakle, paketići ne postoje i ne postoji afera. I sredstva za tehničku pomoć u smislu informiranja i vidljivosti fondova Europske unije su na ispravan i pravilan način usmjerena. I to javnost može biti bez brige. To su radili i sva ostala tijela koja imaju ili provedbu ili upravljanje europskim fondovima na način da se naljepnice lijepe na artikle u smislu vidljivosti i promocije Europske unije. Mi smo zadovoljni što smo poklanjali ne samo u ovom vrtiću, nego i u ranijim ustanovama. I ranije smo išli u vrtiće i do 12. mjeseca ćemo na taj način obići još neke institucije.
Ne znam da li je problem očito samo ovaj vrtić, ali to znate vi koji to potencirate. Što se tiče ostalog dijela rasprave, vezano za molbu udruge slijepih, moram reći da invaliditet ocjenjuje tijelo za vještačenje i mi ne možemo procijeniti unaprijed da li slijepa osoba ima i ostale preostale psihofizičke sposobnosti dovoljne da se ostvari pravo ili ne ostvari pravo na osobnu invalidninu, ali ovaj vaš prijedlog koji se tiče autorskih honorara mislim da je moguće, jer je bilo već amandmana i upita, uvesti kao jednu od mogućnost uz izuzetak plaće. Pohvaljeno su zlostavljanje. Aha, vezano za kolegicu Alfirev i njezino pitanje da li sam pročitala, jesam, ja sam pročitala, međutim naime radi se o nečemu što nije stupilo na snagu pa zbog toga brišemo. Dakle, Jedinstveni centar za naknade nije stupio na snagu nikada, nije stavljen u funkciju pa se onda brišu i one odredbe koje su vezane za zajamčenu minimalnu naknadu i sve što je vezano u zajamčenu minimalnu naknadu. Da, znam da je zbunjujući zakon jer je bilo vezano upravo za tu problematiku niz izmjena, ali ćemo u jednom budućem sada sveobuhvatnom zakonu to urediti, sve ove izmjene i dopune biti će stavljene u jedan jedinstveni zakon. Ja neću komentirati način na koji ste se meni obratili kao kolegici, to je vaš izbor riječi i žao mi je da iz ovakve djelatnosti mi dolazimo sa ovakvim vokabularom. Zastupnik Bunjac je postavio ministarstvu, kao što sam i istaknula, da je sve, ja mislim da ste vidjeli da smo sve što je u ministarstvu, kao što sam i istaknula, koje smo imali i koje ćemo se izdati sve škoda i to je ključ, nema koje smo imali i mislim da je uopće loše što se na jedan takav način medijski plasirala jedna humana gesta i proslava Dana Svetog Nikole. Diskriminatorski se ponašaju prema ženi, prema mladoj ženi sa različitim upitima i tu ste potpuno u pravu, ali tu moramo djelovati i kao društvena zajednica, ali i u izmjenama i zakona o radu staviti jače odredbe, pa čak i sa onim kaznenim odredbama i u tom smislu potpuno podržavam vaše primjedbe i vašu raspravu. Također, bilo je pitanje oko kvote zapošljavanja osoba sa invaliditetom u odnosu na broj zaposlenih. To je zastupnica imala, da to je neki puta se poslodavci radije opredijelje da plate te takozvane novčane, ajmo reći, kazne. Međutim, moram iskreno priznati, nije u našoj nadležnosti, ali itekako ovo ministarstvo ima problematiku invalida. Međutim, osoba sa invaliditetom, međutim, ova sredstva koja se na taj način kumuliraju bi bila između ostalog trebala i biti usmjerena prema poslodavcima da prilagode prostor i uvjete rada, da poneki put kada i žele nemaju dovoljno opremljen prostor da osoba sa invaliditetom može se zaposliti. Kratko oko naknada. Da, postoji još u Zakonu o socijalnoj skrbi neke druge naknade. Hvala lijepa gospođa Morganić, isteklo je vrijeme, ali imate opet 5 replika. Nakon toga ćete odgovoriti na replike, ako ćete htjeti, i nakon toga ćemo dati pauzu i poslije ćemo glasati. Gospodin Stazić. Poštovana ministrice, vi se već nekoliko dana natječete sami sa sobom. Kako objasniti nešto neobjašnjivo? Danas ste se evo nadmašili. Kažete tu sad za govornicom, paketići ne postoje, afere nema. Paketići ne postoje, a svi smo vidjeli na televiziji, u prikazima, u dnevniku, da paketići postoje i da ste ih dijelili. Kolega Mrsić vam je citirao poziv za novinare, a taj poziv nisam sastavljao ja, ni kolega Mrsić. Sastavljao ga je neko iz vašeg ministarstva. Zagreb, 6. prosinca 2017. godine. Poziv za medije. Posjet ministrice Nade Murganić dječjem vrtiću Blažena Hozana. Zadnji
stavak ovog poziva glasi ovako. Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku će polaznike dječjeg vrtića darivati prigodnim paketima koje sufinancira Europska unija iz fonda Europske pomoći za najpotrebitije. Pa sad, gospođo Murganić, ima vrlo jednostavno rješenje. Da kažete da, dogodila se greška. Dijelili smo paketiće koje nismo smjeli. Ili krivo smo poslali poziv. Ovo je netočno što piše u ovom pozivu. Mi smo pogriješili u ministarstvu i mi se ispričamo. Pa onaj ko radi, taj griješi i mi bismo to shvatili. To je ljudski. Ali probati raditi od sad od saborskih zastupnika budale i od cijele javnosti, da vi kažete paketići ne postoje, evo, prostite, tu ste nadmašili samu sebe. Hvala lijepa. Drugi je gospodin Maras. Hvala lijepa kolegice Murganić, vi ste rekli u svojoj raspravi da se fabricira afera. Vidim da ste u skladu sa premijerom Plenkovićem koji za sve što se desi proziva hibridno ratovanje i borbu protiv njega u medijskom prostoru, ali ovdje je činjenica vrlo jednostavna. Znači, činjenica je da ste vi organizirali dijeljenje paketa, činjenica je da je taj paket dijelila dužnosnica iz vašeg ministarstva koja je izbjegla dati odgovor na licu mjesta o tome šta se tamo dešava. Činjenica je, a vi me demantirajte, da vaša najbliža suradnica je korisnica, odnosno njena obitelj, tog dječjeg vrtića. Možete to demantirati jer to se također piše u medijima. Vi recite da to nije istina, ali to je sve ono što se govori i ono što ljude nažalost baca sumnju na to da se nešto napravilo na transparentan način i da se nešto napravilo nepošteno. Pa nije to jedini vrtić u Republici Hrvatskoj, niti u gradu Zagrebu u koje idu djeca sa slabijim imovinskim stanjem, a pogotovo ukoliko ste dijelili svoj djeci, a niste dijelili u nekim vrtićima gdje ste mogli djeci zbilja koja nemaju nešto podijeliti. Ukoliko ste zbilja mislili preko određenih ili crkve ili udruga podijeliti paketiće, pa to se valjda radi dan ranije od Svetog Nikole. Znači tada, ako dođete na dan Svetog Nikole, onda vi dijelite kao Djed Mraz, odnosno Sveti Nikola, i dajete djeci paketiće. Ali to ne smijete raditi sredstvima Europske unije i ne smijete darivati one pod firmom potrebitima, one koji to nisu. I priznajte pogrešku, recite nismo to smjeli napraviti, a nemojte se praviti kao da je sve u redu. Hvala vam lijepo. Hoćete odgovoriti? Izvolite. Gospođo Murganić. Zahvaljujem. Prvo, da, išli smo u ovaj vrtić na poziv, bila je obilježavanje Svetog Nikole. Moja najbliža suradnica na koju ciljate ima dijete staro 10 godina. Nema druge. Nemamo. Nemamo, vi recite koja to ima malo dijete da ide u vrtić, ja ga nisam vidjela. Treće, to nije svakako da i je, ali nije kriterij na koji bi se išao odabirati vrtić. Ponavljam, išli smo u Kistanje, u školu, išli smo i u ustanovu u Nazorovoj i ići ćemo još neke ustanove. Ne vidim razloga zašto je problem ovaj vrtić, taj razlog jedino vi znate. Hvala.